Dragi Hrvati i Hrvatice, izvan domovine i u domovini, boj za jedinstveno hrvatsko biće se nastavlja. Najveća prijetnja izgradnju suverene Hrvatske države su bivši komunistički kadrovi, socijalistička birokracija i korupcija. Hrvatice i Hrvati, na raspolaganju imamo učinkovit i najjači alat, a to je referendum. Upotrijebimo ga. Referendumom možemo utjecati direktno na političke procese, a time i na gospodarski oporavak i boljitak naše države. Zauzmimo se za sebe. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini nije dijaspora i to je nešto što ne može opstati, to je nešto zbog čega se moramo boriti, izboriti onako, da bude onako kako to i jeste. Ovo je trenutak da shvatimo svi zajedno da postoji samo hrvatska i antihrvatska strana, da nijedna hrvatska politička stranka u Bosni i Hercegovini niti u Republici Hrvatskoj više nije upotrebljiva. Mislim da je vrijeme novog pokreta sa onim velikim slovom koji će predvoditi iz drugog državotvornih snaga na čelu sa generalom Glasnovićem. Kao većinskom narodu u Republici Hrvatskoj dužnost nam je i odgovorni smo upravljati političkim procesima i gospodarskim procesima, što sada nije slučaj. Stoga je došlo vrijeme da Ustavni zakon o nacionalnim manjinama bude usklađen s pravima nacionalnih manjina u Europskoj uniji čiji smo članica. Hrvatska treba ponuditi svim osobama hrvatskog podrijetla koji žive u dijaspori hrvatsko državljanstvo i to do 3. generacije najmanje. Državljanstvom se dobije i pravo povratka u Hrvatsku. Ne ponuditi hrvatsko državljanstvo Hrvatima koji žive u dijaspori je gospodarsko ludilo. Hrvatska se mora njih riješiti od tih olovnih ostataka komunizma koji još i dan danas utopljavaju svijest Hrvata. Moramo napraviti veliki repulisti i čišćenje u Hrvatskoj. Eliminirati puno naših starih običaja. Recimo ta obsesija za vjerovanje u lažima. Moramo razumjeti jednu stvar, da komunizam je sistem koji se bazira, koji se osnuje na laž i još se nismo toga riješili. Moramo biti svjesni toga da bez tih noviteta, tih uvođenja novih etika, Hrvatska će ostati statična i neće se razviti u smislu koji mi idealiziramo. Dijaspora se želi uključiti u život svoje hrvatske domovine, ali bez državljanstva i poštanskog načina glasovanja ta uključenost je onemogućena i bespotrebno održana. Australija je iz ovog parlamenta bila jedna od prvih vanevropskih zemalja koji su početkom 1992. priznale samostalnu Republiku Hrvatsku. Kako i svugdje po svijetu, hrvatska dijaspora se borila za pravedno zastupništvo u Hrvatskom saboru. Poštujete manjine u Hrvatskoj, ali ste siromašni po broju saborskog zastupništva. Ne poštujete vaš golem narod u dijaspori. Sazivanje posebne sjednice Hrvatskog sabora po pitanjima svih Hrvata koji žive izvan Republike Hrvatske za nas bi značilo da nas i naše velike mogućnosti doprinosa Hrvatska domovina istinski poštuje. 1995. godine hrvatska dijaspora Australije
platila je svojim novcem za zgradu i opremu prvog veleposlanstva samostalne i suverene Republike Hrvatske. Ja sam veteran i branitelj Hrvatskog domovinskog rata i pružio sam se obrani Hrvatske zbog onog što sam o tome kako treba biti ponosan na svoju zemlju učio u školi u Australiji. Kako se ponositi sa svojim veteranima, ali što je najvažnije, učinio sam to što Hrvatsku jednako volim. Učimo svoju djecu o veteranima Domovinskog rata i njihovoj požrtvenosti i pružamo počast svim našim patriotima našeg modernog vremena, ma gdje oni bili. Za dom, spremni. A kad je nas Hrvatska zvala, javili smo se. Učinili smo i dali smo od sebe sve što se zatražilo od dijaspore. Danas ponovo bi učinili sve za domovinu. I kao građani i domoljubi možemo i želimo. Moramo se oduprijeti razarajuće pesimizmu i ravnodušnosti koji svakodnevno plasiraju nehrvatske medije. Ta borba se vodi u našim srcima i to je prva crta bojišnice. Svi se moramo uključiti u izgradnju suverene i moderne Hrvatske države. Pozivam sve Hrvate izvan domovine da se vrate u domovinu, da postavljaju kritična pitanja i da se uključe aktivno u izgradnju suverene i slobodne Hrvatske države.